Dobar vam dan i dobrodošli u govornicu. Još je 142 dana ostalo do početka europskih sveučilišnih igara. Jučer su u Zagrebu i Rijeci, gdje će se igre održavati, počela svečana odbrojavanja. Više od 5000 studenata natjecat će se u više od 20 sportova. U organizaciji će sudjelovati i brojni volonteri. O tome kako se uključiti i što nas sve očekuje, govorimo o našoj današnjoj emisiji. Sa mnom u studiju Bogovićevoj su Haris Pavletić, potpredsjednik udruge Europske sveučilišne igre Zagreb-Rijeka 2016. i Danira Bilić, predsjednica odbora za sport europskih sveučilišnih igara. Dobar vam dan. Dobar dan. Jučer, rekli smo, počelo je svečano odbrojavanje. Vi ste, gospodine Pavletić, bili u Rijeci. Kakve su prve reakcije građana? Pa, mislim da je bilo stvarno dobro. Bilo skupilo se i dosta ljudi. Bili su svi naši partneri, grad, sveučilište, županija i tako dalje. Imali smo nekih par plesnih točaka. Sve u svemu mislim da je stvarno dobro počelo i da je dobar početak pravog odbrojavanja do 13.7. ove godine. Gospođo Bilić, vi ste bili u Zagrebu, pratili ste svečano odbrojavanje, postavljen je sat. Kakve su reakcije bile ovdje? Pa mislim da su sjajne, barem prema reakcijama, dakle, ljudi koji su se okupili, ljudi koji su nam došli. Ono što je nama jako bitno, a to je da su nam se odazvali naši važni partneri u organizaciji igara, to je gradonačelnik grada Zagreba, ministar znanosti, obrazovanja i sporta, došao je naravno i rektor sveučilišta, Zagrebačkog sveučilišta, također i izaslanik predsjednice države, ravnatelj studentskog centra. Samim time i oni su pokazali da još jednom su stvari samo potvrdili koliko smatraju važnim igre koje ćemo imati u srpnju ove godine. Gospodine Pavletić, najavljuju se ove igre kao najveći multisportski događaj u povijesti Republike Hrvatske. Što to točno znači multisportski? Pa evo ovako, od Univerzijade 87. ovo je definitivno u povijesti Hrvatske najveći sportski događaj po broju sportaša koje očekujemo da će doći. Po našim sada nekakvim izračunima i prijavama očekujemo preko 5000 sudionika u Zagrebu i u Rijeci, na neki način podijeljeno otprilike 3500 u Zagrebu plus minus stotinjak i oko 1500 u Rijeci tijekom 12, odnosno 14 dana. 14 dana natjecanja. Mi smo, 87. smo imali, ako se ne varam, negdje oko 3800, tako da je to dosta velik odmak u broju sudionika, a i odmak i u broju sportova. Mi ovaj put imamo 21 sport plus još dva sporta za osobe sa invaliditetom, što sa ponosom ističem da smo uspjeli pripremiti, odnosno još uvijek pripremamo događaj koji će napraviti neka full inclusion sportaša sa invaliditetom. Sad kad ste spomenuli Univerzijadu u Zagrebu 87. gospođo Bilić, vi ste i sudjelovali na njoj, igrali ste košarku. Kako su vam sjećanja ostala? Pa ja u principu možda bi najbolje bilo istaknuti pozitivne emocije. Dakle, ono što je ostalo od tih igara prije svega je jedno sjećanje na prekrasnu atmosferu, na doduše osvojili smo i zlatnu medalju. To je sigurno doprinjalo je uvelike ovaj toj atmosferi, ali u svakom slučaju i u studentskom domu gdje smo svi boravili, bila je jedna prekrasna atmosfera. Slikom na otvaranju. Da, super, super. Dakle, mislim da je ta atmosfera nešto što najviše pamtim. Uz to, naravno, u gradu Zagrebu je tada uloženo jako puno sredstava. Vizura grada je značajno promijenjena. Izgrađeno je dosta sportskih objekata, što u ovom slučaju neće biti tako, ali će se zato dosta objekata će biti renovirano, uljepšano, ušminkano. I za razliku od Univerzijade 87. ove godine, odnosno, imamo obnovljene studentske domove. Dakle, u Zagrebu Rijeci, odnosno u Rijeci čak izgrađene nove. To je bio stvarno nama velik problem u Rijeci i tražili smo način kako to realizirati. Pokušavali smo sa mediteranskim igrama, to je bilo naša prva inicijativa grada Rijeke da kroz mediteranske igre izgradimo smještaj na kampusu, jer je to Riječkom sveučilištu bio uvijek teret. I evo, konačno smo uspjeli stvarno kroz Europske sveučilišne igre pogurati na sve moguće načine da dobijemo tih 750 prvih kreveta u kampusu na Trsatu, koji će u principu prvi isprobat strani studenti sa Europskih sveučilišta. Zapravo, domovi su najveće nasljeđe koje će ostati studentima u Hrvatskoj koji se neće natjecati u nekim od disciplina. Spomenuli ste neki od
sportskih borilišta u Ljepšani su. Možemo li ili će još biti govoriti točno o kojima se radi i gdje će se zapravo natjecanje odvijati? Pa evo, ja mogu možda samo za Rijeku, pošto Rijeka stvarno u zadnjih godina je sportska borilišta super uredila. Imamo stvarno na ponos, bi ja rekao, dva velika sportska objekta, centar Zamet kao jednu veliku duplu dvoranu i plivalište Kantrida, koji će nam biti jedan od, to jest dva sportska borilišta, te grad Opatija koji se isto uključuje u cijelu priču, te izgradio prije, čini mi se, godinu i po dana, dvije novu sportsku dvoranu u Opatiji. Tako da imamo tri skoro, rekao bi, nova sportska borilišta i uz to ćemo još koristiti, recimo, dvoranu Mladosti za jedan dio sportova. A sad, evo, za Zagreb i možda Danira kompetentnija. Da, u Zagrebu će gotovo svi objekti će biti na određeni način dotaknuti, neki više, neki manje, ovisno o njihovim potrebama, ali doista u svim od nogometnih igrališta sportskih dvorana na svakom objektu će biti određeni radovi. Pa kad već i naravno Jarun, odbojka na pijesku, veslanje. Govorimo o puno lokacija gdje će se održavati samo natjecanje. Gdje nas čeka otvorenje? Na Mladosti. Na Mladosti. Govorili ste, sudjelovali ste u igrama, danas pripremate igre za neke mlađe naraštaje. Koliko je to zapravo težak proces, 5000 studenata, više od 20 sportova, koliko ljudi sudjeluje u svemu tome? To je ogroman proces, izuzetno zahtjevan, potrebna je organizacija po svim segmentima, možda ilustracije radi. U Baku na organizaciji igara je radilo oko 3000 ljudi koji su dakle primali određenu naknadu za svoj posao. Mi imamo trenutno zaposlenih 15 ljudi imamo 15, u uredu. Ali uz to još ali možda, i vrijede barem za 30. Da. Ali imamo još 50 ljudi na određenim naknadama. Dakle, apsolutno planiramo povećati taj broj. Na igrama će ih biti više. Međutim, mi za razliku od Bakua, mi planiramo dakle jedan veliki dio posla također prebaciti na volontere. Kad govorimo o volonterima, neki od njih možda su sad s druge strane ekrana i prati ovu emisiju, kako se mogu uključiti? Pa evo ovako, ja bih rekao da su volonteri definitivno srce svakog tako velikog događaja. I bez njih ja stvarno ne vidim kako ćemo mi ovo realizirati. Te bi stvarno ja zamolio sve ljude koji su na neki način zainteresirani da se malo dobiju dojam sa igrama, pomognu na neki način, da se stvarno prijave i da nam pomogu. Na ovu adresu na tako, ovo je naša web adresa i tu će naći formulare za prijavu. Mogu se prijaviti po određenim odborima, odnosno nekakvim njihovim preferencijama šta bi ih zanimalo točno, pa ćemo ih lako svrstati po odborima i vidjeti di ih sve možemo uključiti. Ali u svakom slučaju, kažem, bez volontera ne možemo ništa. Recimo, evo, ja ću vam dati primjer. Zadnja svjetska univerzijada, koja je recimo jedna bila u Kini, imala je negdje oko 60.000 volontera. Od toga prijavljeno je bilo na selekciju preko 250.000. Tako da mi te brojke ne tražimo, ali čisto malo ilustracije radi. Naša cijela priča Zagreba i Rijeke, što vjerojatno po samom konceptu možete shvatiti da je dosta kompleksno raditi, to su dva velika grada, dvije odvojene lokacije, ali mi baš mislimo da je u tome naša snaga i da ćemo s time polučiti velik uspjeh. Volontera ćemo trebati negdje oko 2000. To je sad nekakav naša estimacija. Negdje oko 500 u Rijeci i negdje 1500 u Zagrebu kroz period od tih 14 dana koliko će igre trajati. Interes je dosta velik i već je 900 prijavljenih. Do 1. travnja traje dakle mogućnost da se potencijalni volonteri prijave. Tada dolazi onaj proces edukacija. Međutim, i nakon toga će se također moći prijaviti, samo će onda biti na listama čekanja. Ono što bih samo voljela još istaknuti, a to je da upravo na Univerzijadi 87. je cijeli grad živio za igre. To se osjećalo i upravo su volonteri, odnosno svi ti ljudi, su doprinijeli stvaranje one atmosfere, kako ja volim kazati, pozitivnih emocija, koje i mi želimo prenijeti na ove igre. I na taj isti način u principu želimo da svi sudionici ovih igara poslije odu doma sa tim nekakvim dobrim emocijama. To se naravno neće postići isključivo samo sa dobrom
dobrom organizacijom, nesmetanom organizacijom sportskog natjecanja, urednim smještajem i tako dalje, nego i onom atmosferom. Atmosferu uvijek čine ljudi. Prema tome, mi računamo uvelike, dakle, na sve ljude koji će sudjelovati u organizaciji, na sve u gradu Zagrebu, jer će naši sudionici, osim onog obveznog sportskog natjecanja, organizirat ćemo i niz nekakvih društvenih događanja koje će se odvijati i u gradu Zagrebu i u gradu Rijeci, tako da imamo već sad dosta partnera s kojima ćemo dati im jednu ponudu i tog društvenog života, kulturno-umjetničkog, dakle da mogu otići i pogledati naše određene turističke atrakcije u gradu Zagrebu, i računamo također na to da kad odu jednom doma, da upravo te pozitivne emocije će stvoriti kod njih potrebu da se jednom vrate, da se vrate možda kasnije sa svojim životnim partnerima, sa svojim obiteljima, da dođu u ono mjesto gdje su oni jednom sudjelovali, dakle, na europskim sveučilišnim igrama. To znači da Hrvatska potencijalno može profitirati? Apsolutno, jako puno. Ako može, doista može, zbog toga što turisti u principu dolaze u neke lokacije onim usmenim preporukama. A sad zamislite situaciju gdje će 5000 studenata, sudionika, koristeći suvremene tehnologije, društvene mreže, fotografije, dakle to će se jako velikom brzinom širiti u sve one zemlje odakle oni dolaze, njihovim prijateljima, rodbini, i naravno ako su te fotografije pune nekakvog osmijeha, veselja, sa prekrasnim pozadinom iza grada Zagreba, grada Rijeke, sigurno da će potaknuti mnogi od njihovih bližnjih i prijatelja koji će to vidjeti da dođu da posjete Hrvatsku, Zagreb i Rijeku. Da rezimiramo još jednom za volontere, do 1.4. traju prijave na internetskim stranicama. Možda još informacija koja može zanimati gledatelje koji nisu iz Zagreba i Rijeke, moraju li volontere biti nužno iz tih gradova? Naravno da ne. Mogu biti iz cijele Europe, ne samo Europe, nego imamo već sad, mislim, negdje oko 100 prijavljenih iz cijele Europe koji će doći ovdje, uključiti se u organizaciju, mi ćemo osigurati njima smještaj i prehranu tijekom njihovog boravka. Na njima je samo da nekako dođu do nas. Čak onda iz Meksika. Kad ih mi prihvatimo, onda su na miru, onda su u režimu. Kad govorimo o samim igrama i samom natjecanju, puno je tu sportova, Hrvatska ima sudionike u svim natjecanjima. Jesmo li favoriti? Pa ja bih rekao da jesmo. Mi već zadnjih godina kroz dosta sudjelujemo na dosta europskih prvenstava i sudjelovali smo na zadnjim dvijema europskim sveučilišnim igrama u Kordobi i u Rotterdamu. Pa ja bih rekao da klasično u kojim sportovima smo dobri i na profesionalnoj razini, tu smo više manje dobri i u ovom nekakvom sveučilišnom akademskom sportu. Tako da ja računam da bi mogli biti dobri u futsalu, košarka bi nam mogla biti dobra, odbojka, vaterpolo, tu smo pritajeni favoriti, mogli biti dobri čak i u nekim pojedinačnim sportovima, tipa taekwondo, karate. Mislim da skoro u svim sportovima bi mogli polučiti neki uspjeh. Vidjet ćemo sad kako i kakve će biti snage s druge strane. Ali jako sam pozitivan. Imamo i prednost domaćeg terena. Domać publika. Mislim, neće suci biti na našoj strani. Ali suci se međunarodno u svakom slučaju. O kojoj smo govorili, mogla bi ponijeti naše igrače. Ja znamo da naše selekcije uvijek igraju bolje na domaćem terenu. Kad govorimo o domaćinstvima, gradovi Zagreb i Rijeka već se jedno dugo vrijeme pripremaju za samo domaćinstvo. Spomenuli smo, jučer je počelo svečano odbrojavanje. Naše su kamere bile u Rijeci, pa pogledamo što su naše ekipi rekli okupljeni. U središtu Rijeke ispred palače Modelo 21. veljače u 19 sati pokrenut je sat koji odbrojava do početka održavanja europskih sveučilišnih igara 12. srpnja. Za 143 dana u Rijeku i Zagreb pristići će više od 5000 studenata s 300 sveučilišta iz Europe. Za njihov ugodan i siguran boravak u Rijeci pobrinut će se gotovo 800 studenata volontera. A događat će se puno toga, bit će od zabavnog sadržaja, akademskog sadržaja do naravno sportskog sadržaja koji je zapravo cilj cijele ove izvedbe. Jako volonter sudjelujem većinom na sportskom dijelu. Meni to osobno jako puno znači. Evo mi znači jako puno, jer sam od uvijek volio jako sve vezano za sport, tako da mi je jako drago da imam priliku pridonijeti ovako velikom eventu u Europi. Taj novi koncept volontiranja osmislili su na Riječkom sveučilištu.
ponuđen je jedan kolegij. Oni će biti kroz taj kolegij upoznati o principima građanstva, civilstva, doprinosa zajednici. Kroz njega će odraditi određeni broj sati volontiranja i zato će dobiti 3 ECTS-a, ne zato što su volontirali, nego zato što su doprinijeli zajednici i položili kolegij. Sportska infrastruktura je spremna, jer Rijeka i Opatija imaju nove objekte. Još će se trebati poraditi na smještaju. Sveučilišni kampus, odnosno dio koji je namijenjen za smještaj studenata, se gradi i planirano je da već negdje u 5. mjesecu bude tehnički pregled, što znači sasma dovoljno da sve bude u funkciji do početka igara. Ovogodišnje 3. sveučilišne igre održavaju se po sloganom "Srce vjeruje, um ostvaruje". Taj najveći sportski događaj po broju sudionika i vrsta sportova, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi, do sada su ugostili Kordoba i Rotterdam. Evo, vidjeli smo, Riječani se spremaju, možemo reći da su već srcem na terenu, kako bi to u sportskom žargonu mogli reći. Vidjeli smo i volontere koji upravo prenose tu srčanu energiju o kojoj ste pričali. Zapravo je to i odlična prilika za studente koji se ne natječu da sudjeluju u toj nekoj interakciji sa stranim studentima iz cijele Europe. Apsolutno, to je za njih ne samo izvrsna prilika da, da volontiraju i da budu dio jednog tako velikog događanja, nego naprosto i da upoznaju jedan veliki broj mladih ljudi, kolega volontera koji će doći iz drugih zemalja ili iz drugih dijelova Hrvatske. Malo prije sam spomenula da imamo čak dakle prijavljene volonterke iz Meksika. Dakle, postoji interes dakle da dođu iz drugih kontinenata na Europske sveučilišne igre. Dakle, imaju izvrsnu priliku, a mislim da upravo mladi ljudi to im u principu najviše treba. I to je ona poruka koju sport treba, koja bi trebala biti najsnažnija, a to je okupljanje mladih ljudi, okupljanje, razmjena njihovih, dakle putem sporta, razmjena njihovih mišljenja, stajališta o svemu, ali i zbližavanje na onim osnovama koje sport pronosi, a to je fair play, tolerancija, nedopuštanje bilo kakve diskriminacije, bilo koje vrste itd. I to kroz to događanje dakle ne profitiraju samo sportaši, nego i svi oni koji će se uključiti kao volonteri, jer kažem, imaju mogućnost dakle kroz upoznavanje svih tih mladih ljudi stvoriti nekakva prijateljstva za poslije, ali i biti dio to cijele te velike priče. Dakle, zato je važno sudjelovati u ovom volonterskom smislu još dok se može, ili na samim igrama kad govorimo o sportašima, samo važno sudjelovati ili pobijediti. Kad govorimo o sveučilišnim igrama, postoji li i tu tako veliki natjecateljski naboj ili bitnije druženje? Mislim, to je krilatica olimpijskog pokreta, da. Mislim da u studentskom sportu, Hari će to još bolje potvrditi, jer je do predsjednika doista je sudjelovanje prvo. Ba je, mislim, ja bih isto rekao stvarno da atmosfera je najbitnija. Mislim da je nekako to upoznavanje novih ljudi, novih spoznaja, ideja i tako dalje, možda na prvom mjestu, ali ne bih zanemario ni natjecateljski duh, pogotovo kad priča uđe u završnicu. Još u onom početnom stadiju nekakvih razigravanja, tu još bude svašta, ali kad bude finale, bude borbeno, pogotovo između ovih nekih naših sveučilišta, gradova tipo Zagreb, Rijeka, Zagreb, Split, Rijeka, Split. Uvijek je postoji jedan onako naboj, ali ja bih rekao pozitivni naboj koji stvarno digne cijelu priču i mislim da zbog toga vrijedi biti dio toga. Kad govorimo o sportu i o konkurenciji koja će biti na europskim sveučilišnim igrama, važno je spomenuti da zapravo sudjeluju timovi sveučilišta, a ne reprezentacije pojedinih država. Možemo li onda govoriti zapravo pri samom broju možda prijava, kakav je recimo odnos hrvatskog sveučilišnog sporta spram nekih drugih u Europi? Pa evo ovako, ja bih rekao da smo mi negdje na jednoj srednjoj razini, da imamo puno prostora za napredak i mi zadnjih godina stvarno radimo na tome koliko god možemo. Europske sveučilišne igre su definitivno nešto što nam služi i poslužit će kao platforma da jedan naš sveučilišni sport dignemo na jednu višu razinu. I mislim da ćemo s njim uspjeti potaknuti i možda akademsku zajednicu da malo drugačije počne promišljati o akademskom sportu, jer je on stvarno prilika na svim područjima. Odnosno, Danira će najbolje znati da sportaši koji su uključeni u akademsku zajednicu su još uspješniji u tom nekakvom učenju, ostvarenju tih nekih rezultata i na akademskom nivou. Jer imaju određene režime života gdje nema sad tu puno praznog hoda. Moraš trenirati, učiti, trenirati, učiti, trenirati, učiti. To je, pretpostavljam,
nešto što te tjera da iz godine u godinu budeš sve bolji i bolji i kasnije i u pravom životu i u poslu budeš uspješan. Tako da očekujemo stvarno puno da se to digne. Diže se iz godine u godinu. Mi imamo sad već stvarno dosta sveučilišta uključenih. Imamo jedno završno godišnje natjecanje koje se zove Unisport Finals, koje će ove godine biti opet u Poreču u 5. mjesecu. Prije toga imamo kvalifikacije, sveučilišta po različitim sportovima i tako. Mi imamo kroz godinu, ja bih rekao, sigurno 10.000 studenata uključenih u sistem, sustav akademskog sporta kroz godinu, nešto kroz lokalne sportske saveze, nešto na nacionalnoj razini. Evo ovako, kad govorimo o brojkama, to zvuči dobro i zvuči optimistično, no opet rekli ste da smo na sredini. Tko je onda najbolji, možemo li govoriti o nekim primjerima čemu treba težiti i kakav je možda odnos akademske zajednice prema tim sportačima iz tih zemalja? Pa najveći naš problem je u principu infrastruktura, sportska infrastruktura. Pogotovo infrastruktura koja će biti na sveučilištima i pod sveučilištima. Recimo, daću primjer jednog sveučilišta u Portugalu, pošto oni stvarno puno polažu, odnosno određena sveučilišta stvarno puno ulažu u akademski sport i smatraju da im je to stvarno dobra promocija na nekakvoj nacionalnoj razini i na međunarodnoj razini. Recimo, sveučilište iz Brage, Minho, iz Portugala, oni imaju recimo 3 sportske dvorane, a sveučilište je veliko kao riječko sveučilište. Recimo, ima nekakvih 17-18 tisuća studenata, broj fakulteta je također tu negdje na razini, ali kažem, imaju 3 sportske dvorane koje koriste studenti, imaju reprezentacije u svim sportovima koje treniraju, koji su uključeni u nacionalne lige Portugala, koje sudjeluju. Oni su prisutni na svim evropskim prvenstvima, pripremaju, dio su ekipe koje odlaze na svjetske univerzijade i svjetska prvenstva i oni stvarno, ovi su već, mislim, 2 godine, odnosno sigurno zadnje godine su bili najuspješnije sportsko sveučilište u Europi po rangiranju EUSA, po nastupima i po rezultatima. Tako da oni su sigurno našli zašto je to dobro i zašto je to korisno ne samo za studente kao takve, nego i za razvoj samog sveučilišta i prepoznatljivost u Europi i svijetu. Znači li to, da govorili ste sad zapravo, da postoji velik broj sportaša koji uz svoje akademske obaveze puno ulažu u sport? Ima li možda novim igrama i nekih profesionalaca koji su poznati u svijetu sporta, a trenutno su i studenti, dolaze u Zagreb ili Rijeku? Ja sad ne znam doista po ovim prijavama, ali sigurno je za očekivati da će doći doista i onih vrhunskih sportaša koji će igrati za svoja sveučilišta, jer neće biti prvi put, to se radilo i 87. godine, a mislim da se to radi i dan danas. Dakle, da sveučilišta doista pokušavaju složiti između svojih sastavnica onu ekipu koja će biti najjača, koja će ih na najbolji način predstaviti na igrama. To naravno podrazumijeva i sve one vrhunske sportaše koji su dakle studenti i oni će biti sigurno uključeni. Dakle, definitivno možemo očekivati poprilično jaka natjecanja. Iako su to natjecanja sveučilišna, ali biti će doista dobrih utakmica ili onaj borbi. Već prema nekakvim pokazateljima, barem što smo čuli od strane EUSA, dakle da neke sveučilišta će doći poprilično jake. Međutim, ja bih se nadovezala na ono što je Haris rekao, dakle ove igre ne samo trebaju popularizirati bavljenje sportom među studentskom populacijom, nego definitivno i još više i dodatno osvijestiti potrebu da se vrhunskim sportašima omogući da paralelno mogu pratiti na kvalitetan i adekvatan način i svoju akademsku i svoju sportsku karijeru. To je najbolje rješeno, svi znamo, dakle, u Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, mislim da se već vide kvalitetni pomaci i kod nas u Hrvatskoj, ali u drugim zemljama u Evropskoj uniji. Taj problem je prepoznat i mislim da će ove igre doprinijeti u tom smislu, dakle, osvještavanju tog problema i odnosno te potrebe, ja bih rekla. Ja bih možda se nadovezao. Samo na kraju misli, možda zadnja misao zaključna. Samo bi se možda nadovezao da smo na to mislili i jedan od benefita i novih stvari ovih igara je rektorska konferencija. Naš je plan stvarno uključiti rektore sa sveučilišta koji dolaze, okupiti ih u Opatiji sa temom važnosti sveučilišnog sporta u obrazovanju studenata. Zapravo uključiti cijelu akademsku zajednicu i sport u istu simbiozu. Hvala vam što ste danas bili naši gosti. Želim vam puno sreće u daljnjoj organizaciji, a našim sportašima i na samim igrama. Vas, dragi gledatelji, pozivamo da ako želite, a još niste, da se uključite u volontiranje, ali svakako i kad počnu igre da budete dio publike. Mi ćemo u našim emisijama i dalje odbrojavati do europskih sveučilišnih igara, a vas pozivamo da i sutra budete uz našu emisiju. Doviđenja.